Gledajte, slušali smo zadnjih mjeseci ili tjedana o tome koja je prava strana povijesti. Mislim, da bi se ocjenjivala prava i kriva strana povijesti, treba imati mozak, ono intelekt koji je malo dublji od plitkog birokratskog ustroja nekih mozgova. Ja ne volim donositi prerane prosudbe i presude, ali u ovom slučaju bi se možda neki ljudi koji druge prozivaju trebali staviti na pravu stranu hrvatskog društva.